Mi ćemo u konačnici na datum 36. biti u minusu 40 milijuna kuna. Dakle, ne u manjku 40 milijuna kuna, nego ćemo naš proračun i naš tekući račun u potpunosti isprazniti i 36. ćemo biti u minusu 40 milijuna kuna. U ovom trenutku pregovaramo sa komercijalnim bankama za dizanje kredita kojim bi mogli ispratiti financiranje u nekakvim nadolazećim razdobljima. Dogovaramo se sa HBOR-om za mogućnost beskamatnog zajma, a sve kako bi prošli kroz ovaj teški period za grad Dubrovnik i sve njegove građane. Ukoliko se 36. situacija ne popravi, ukoliko ona bude ostala ovakva ista kakva je sada, tada ćemo donijeti odluku, jer se moramo pripremati za taj scenarij, da će plaće svih službenika i namještenika grada Dubrovnika, uključujući i gradonačelnika, sve pročelnike, sve direktore i svih ostalih, iznositi 3500 kuna.